Pozdrav za sve one koji prate kanal Euro Truck Slovenija i ovom prilikom želim da se zahvalim svima onima koji su mi dali podršku i putili lijepe komentare. Baš vezano za te lijepe komentare, jedan od komentara sam dobio da, pošto sam u klipu Kamihonska kuhinja ručak sa kolegom spominjao da punim ove boce, i dobio sam komentar da snimim jedan klip vezano za punjenje ovih boca. I ovom prilikom se puno zahvaljujem za komentar i ideju za snimanje klipa. Prije samog početka pokazivanja postupka punjenja boca želim da pružim podršku svim youtuberima, odnosno ljudima koji snimaju edukativne videe i videe koji imaju kamionske sadržaje vezano za kamione. Izdvojio bi dva kanala koji se bave kamionskim sadržajima, snimanjima videa. To jeste jedan kanal od tih je No Heavy, No Funny. Izuzetno zanimljiv kanal. Preporučujem da ga pogledate i ima izuzetno lijepe sadržaje i zanimljive. Bavi se snimanjem šver transporta, izvanrednih prevoza i vrlo je neobičan i rijedak kanal za tu vrstu prevoza. I drugi kanal kojim želio da pružim podršku jeste Elmo Trucker, koji se bavi snimanjem edukacije, sve vezano za kamione, i isto tako želim da mu dam podršku sa moje strane i da podržimo jedan i drugi kanal da bi se što prije razvijeli i da bi imali naravno i kvalitetnije i bolje sadržaje. Evo ga, sad idemo da pogledamo kako se pune boce. Znači, ova je boca prazna i jedna napomena. Napomena to jeste da radite negdje u prozračnoj prostoriji kad je u pitanju punjenje plina zbog vaše bezbjednosti i sigurnosti. Ovom prilikom ja to radim ovdje, vrlo je prozračna prostorija, otvoreni prozori, da ne bi došlo do udisanja plina prilikom tog samog postupka rada. Mislim, plin se ne pušta i ne odlazi, ali ipak je bolje da ste u prozračnoj prostoriji. I želim ovo da napomenem prilikom, znači mlađi od 18 godina da ovo ne pokušavaju kod sebe i da ne rade. Jer ipak trebaju punoljetne osobe da rade ovo oprezno i pažljivo. Evo sad, sam postupak jeste ovaj pips, ova plinska boca služi za ovaj rešo ili koher, kako ko zove. Znači, imamo tu gdje stavljamo ovaj pips uložak. Znači, stavimo sad, imamo praznu bocu, da vidite da je prazna. Uklopimo je i sad pokušamo da izvršimo samo paljenje. Znači, ne možda je. Evo, vidimo da je prazan. Sad tu istu bocu skidamo. Skidamo. I odlažemo korak. E sad, da vam kažem nešto vezano za sam postupak punjenja. Isključivo bi lakše bilo napuniti ovu bocu kad bi imali vakum pumpu, jeste kad bi izvukli sav vazduh iz same boce. Znači, boca bi se prije napunila i sama težina plina, količina plina bi prije se nadozirala unutra nego na ovaj način na koji ja radim. Ja nemam vakum pumpu, jeste malo sporije, ali za moje potrebe i potrebe nekih mojih prijatelja koji isto uzmaju boce od mene, ovom prilikom im se zahvaljujem. Malo sporije ide, ali u suštini boca se napuni u cijelosti. Evo sad, znači, da vam pokažem taj adapter pomoću kojeg punimo samu bocu. Znači, imamo, on je iz dva dijela. To je ovaj dio koji ide na samu bocu, koju koristimo u domaćinstvu, i sami ventil i adapter koji ide na bocu. Ovaj dio se rastavlja, dođe rastavljeno od ventila. To je taj sam adapter koji ide na bocu. Možete da vidite da je on ima žlijep kao i na boci. Tako kad malo prisnete bocu i date u jednu stranu, zaključate samu bocu i vidite. Znači boca je sad fizički vezana za adapter i na taj način se i puni tako boca. Naravno vi ćete prvo spojiti ovaj adapter sa ventilom, pa onda bocu jer nema potrebe da to prije radite. Ali evo, ovom prilikom ćemo mi tako staviti. Evo vidite. Sad je znači spremno sve za punjenje. Naravno vi ćete prvo ovaj dio tamo uključiti, sve u bocu, pripremiti i onda svaku bocu posebno stavljati na sami adapter. Evo. Znači vrlo jednostavno. Evo, sad je ona zaključana. Opet tako, evo. I tu imamo znači taj ventil. Kad punimo bocu njega odvrćemo. Naravno odvrnemo ventil na boci prvo i onda odvrćemo ovaj ventil. I sve dok punimo, kad nemamo više potrebu da punimo, znači naravno obavezno da ne zaboravimo ventil glavni na boci njega da zavrnemo. Da ne bi, ne do Bogu slučaju, da niste tu popustili recimo crevo puklo ili sam ventil se pokvario pa da bi puštalo plin. Znači budite oprezni pažnjom prilikom ovoga rada. Sad, znači sljedeći korak jeste vaganje same boce. Ova boca otprilike ima negdje oko 98 grama do 100 grama. Pa sad ćemo mi to da izvažemo da možete da vidite. Imamo tu vagu. Vaga je ova kuhinjska što vagate sa njom, znači žene koje vagaju vezano za kolače, za neke recepte i neka jela, tako da smo uzeli tu vagu. Isključivo kad sami sve punite vaga vam i ne treba, ali znači zbog toga što ja želim da budem korektan kad kolegama prodam boce, da bude određena količina plina, zbog toga imam i vagu. Evo sada ćemo da izvagamo bocu sa ovom vagom, upalit ćemo je, praznu, naravno praznu bocu, da vidimo šta smo dobili prilikom punjenja. Evo sad ćemo staviti vagu, vaga u gramima, znači sama boca prazna ima 98 grama. Tako da ćemo sada pristupiti samo punjenju. Moram da napomenem, ja sam već adapter jedan imam namontiran na samoj boci tu za punjenje, a drugi adapter imam u rezervi u slučaju kvara ili bilo čega. Sama cijena adaptera ovoga znači iznosi negdje oko 13 eura. Znači isplati se kupiti i sam sebi puniti. Jer cijena ovih boca su negdje 2 euro i nešto, pa čak i do 3 na autohofama i na benzinskim postajama. Evo sad pristupamo punjenju, znači šta ćemo prvo raditi? Prvo ćemo provjeriti da li ventil zatvoren. Pustit ćemo, znači odvrnut ćemo ovaj ventil na boci do kraja. Kad smo sve uradili, znači stavljamo samu bocu, uklapamo na adapter. I šta je važno? Da bi što bolje boca bila napunjena, da što više plina stane u nju, jeste vrlo bitno na ovaj način je okrenuti u samom početku puštanja plina. Pa evo sad ćemo to uraditi. Već plin ide. Na ovaj način iz mog iskustva sam ustanovio da se boca bolje napuni. Da što više plina uđe u tekućem stanju, da se ne pretvara u gasovitu u samom početku punjenja. Naravno vi ćete staviti nešto, recimo imam komade cigli da se puni. Kad već nakon 10-20 sekundi vi možete ovako da je položite i da se puni samo. Evo možemo da vidimo. Sada nam se puni, čim počne da puni plin, odmah ovdje počne da hladi. I sad otprilike, znači ona je nekih 5 do 6 minuta ja pustim da bude uključena, zato što sam napomenuo da nemam vakum pumpu, jer bi puno brže se napunio plin, a vakum malo duže moram da čekam. Evo sad smo otprilike napunili, zagunimo ventil i sklopimo bocu. I šta ćemo prvo uraditi? Uradit ćemo jeste da je izvažemo. Pa evo sad idemo da je izvažemo koliko je se napunila. Evo sad ona teži koliko? 319 grama. Znači tamo smo imali 98 grama, znači tu imamo 221 gram, koliko već smo napravili, negdje oko 220 grama samog plina, to jest originalno punjenje otprilike, znači na samoj boci piše 227 grama neto. Znači, mi smo napravili 221-22 grama otprilike, tako da idemo sad bocu da probamo. Znači, u rešo, kako će da radi. Evo ga. Stavimo njeno ležište. Tako je. Zaključamo je. I sad palimo, smanjimo, pojačamo, evo idemo opet. Vidjeli smo sad postupak oko samog punjenja ovih plinskih boca. Znači evo još jednom ću pokazati, znači bocu zaključamo i tu, ovo je ta boca koju smo punili, damo, palimo, ona radi sve ok. Manj, pojačat, znači haman u potpunosti ista boca kao i kad novu kupite. Nadam se da vam se ovaj video svidio i ako vam se video svidio i sam kanal, način njegovog rada, podržite, zapratite kanal, priplatite se na kanal, lajkujte, putite komentar, napravite neki komentar za prijedlog, za neki video, šta vas interesuje, pa ako bude u mojoj mogućnosti to ćemo da snimimo kao i ovaj video. I eto, do tada živi, zdravi bili, puno zdravlja, veselja svima želim, pa do sljedećeg videa i sljedećeg snimanja. Još da samo napomenem da kad smo završili samo punjenje, ne želimo više, obavezno nemojte zaboraviti ovaj ventil da se zavrne, zbog same bezbjednosti i sigurnosti, jer mali znak nepažnje može dovesti do neke nezgode, tako da moramo biti odgovorni prilikom punjenja ovih boca i samog ovog rada. Znači, sad smo zavrnuli. I eto, do tada se vidimo, budite živi i zdravi. Veliki pozdrav za sve oni koji prate i gledaju ovaj kanal.